neobična utakmica za mene jer sam prvi put bio u toj situaciji da vodim utakmicu sa tribine. Nikad nisam u karijeri imao ni crveni karton, ni tu situaciju, zabrane nekakve. I prvo bih želio pohvaliti igrače za njihov pristup i za ispunjavanje zahtjeva dogovornih uoči utakmice. Najvažniji je taj pristup što stalno govorim da moramo dati sve od sebe i to je ono osnovno što mora biti u nogometu. To nas je na kraju dovelo do pobjede. Što se tiče te moje situacije, prvo sam jako zadovoljan sa integracijom mog dijela stručnog štaba u domaći, da tako kažem, i mislim da smo svi zajedno odradili dobar posao, pogotovo bi tu istaknuo trenera Merzića i Kalajdžića koji su bili na klupi, koji su vodili utakmicu sa klupe, a naša komunikacija je bila preko telefona, ja sam Avdi davao sugestije i Merzić je to provodio sjajno prenosio sjajno prema igračima, a posebno me oduševila ta atmosfera jer sam osjetio utakmicu sa tribine i bio sam među navijačima i ono, baš je bilo jako interesantno jer sam osjetio i tu atmosferu veležovsku i navijače i strast i emociju i eto, to je bilo nešto baš posebno. I igra može biti još bolja, ali ne možemo reći da smo igrali loše, dominirali smo, pogotovo u početku utakmice, naš početak je bio sjajan, prvih 15 minuta. I kasnije smo u drugom dijelu malo opali pa smo prelomili utakmicu sa izmjenama koje su donijele svježinu i potrebnu okomitost prema golu i to nas je dovelo do pobjede. Imamo prostora za napredak što me veseli i prionuli smo radu i to je jedini način da napredamo. Doveli smo dva iskusna igrača koji će nas ekipirati, pojačati na pozicijama gdje nam je to potrebno i imamo još u planu dovođenje jednog igrača, ali o tom potom.